Drugi važan cilj koji se nameće obzirom na to gdje se danas nalazimo je ulazak u novu financijsku perspektivu, odnosno organizacija kompletnog sustava za financijsku perspektivu 2021-2027, što znači da nas očekuje 9 milijardi eura novih sredstava iz europskih fondova i Ministarstvo regionalnog razvoja fonda Europske unije koje je odgovorno za organizaciju sustava europskih fondova, dužno je u što skorijem roku organizirati sustav i sve procese koji su potrebni da se ta sredstva pravovremeno, adekvatno kanaliziraju prema svim krajevima Republike Hrvatske. To je iznimno važno kako bi se pokrenuo novi investicijski ciklus u Hrvatskoj, te kako bi u sljedećem desetljeću ostvarili sve one ciljeve koje kroz europsku i fondovsku politiku želimo ostvariti.